malo su nestrpljivi, čini mi se da bi krenuli startati i jedriti. Dobro večer svima, dobrodošli u Mornar Grand Prix na veličanstveni spektakl ovdje u jedriličarskom klubu Mornar. Prva osoba koja je izašla iz hangara je Filip Jurišić! Nakon njega Igor Nisolenko from Russia! Treći nam je na redu Daniel Mihalić! Ivan Karitaš, može malo mjesta? Može malo mjesta, sve kormilare, mogu prva trojica krenuti malo naprijed. Zagrebački Spličanin ili Splitski Zagrepčanin, kako vam je draže? From France, Jean-Baptiste Bernez! Nakon toga, susjedni Labud, jedriličarski klub Labud, Milan Mujasinović! Jedan koji stiže iz Cipra, from Cyprus,